Dodge, dodge. Je l'auto na radnoj temperaturi. Nije se još ti opalio. Ime, vozilo. Vozilo Pontiac, 70. Koliko kubika ima tvoj stroj? 6,6. 6,6, još jedna šestica i... Evo ga, sad ćemo namjestiti mikrofon. Mikrofon je skoro spreman. Evo, možeš ga stisnuti kad želiš. Sudac je u redu, to je to. Hvala ti lijepa. 102 decibela. Tih ali brz. Tih i ubojica. Evo, imamo još jednog natjecatelja.